Samo jedna stvar pravi ovakav tarmar, kataklizma crnog mačka, zar ne? Omot je bačen na tlo, važan trag je to, moj dar za Adriana to bio je. On je nestao, ma čak istupio, vjerojatno da bi ga zaštitio. Jedino objašnjenje, jedino rješenje jest da super zločinac Adriana juri. Dobro je da sam tu, upotrijebit snagu svu, to je momak kojeg potajno volim. Upotrijebit ću moći da te spasim ove noći, ti si momak kojeg potajno volim. Ti ne znaš istinu, ali ja sam uvijek tu, ti si momak kojeg potajno volim. Da saznaš istinu, ljubav osjećam svu, da momak kojeg volim bio je tu. Tko bi mogao biti akumatiziran na Badnju večer?